Trend korištenja obnovljivih izvora energije i prijevoznih sredstava na električnu energiju iz godine u godinu raste, a jedan od posljednjih projekata energetske učinkovitosti općine Župe Dubrovačke je i nabavka 7 električnih bicikala za potrebe djelatnika. Za taj projekt osigurano je 112.000 kuna, od čega Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost sudjeluje s 80% nepovratnih sredstava. Cilj projekta je potaknuti djelatnike općine da za svakodnevne potrebe za obavljanje poslova u djelokrugu općine umjesto službenih automobila koriste električne bicikle. Inovativni električni bicikl naziva FreeDuck 2 hrvatski je proizvod. S jednim punjenjem može preći do 60 km, a raspolaže snagom od 250 W. Mehanizam se nalazi u kotaču, puni se na utičnicu, znači potrebno je za punjenje oko 3 sata. Na kotaču se nalazi dugme koje ovisno o boji, znači treperi zeleno, žuto, crveno, ovisno o napunjenosti baterije. Naravno, ograničena je brzina, nemoguće. Ograničena je brzina na 25 km na sat. Znači, to su sve bile karakteristike koje nam je fond propisao da se uopće možemo javiti na taj natječaj. Općina Župa Dubrovačka sustavno provodi mjere učinkovitosti i zaštite okoliša na svom području. Fond za zaštitu okoliša osigurao je 5 milijuna kuna za provedbu navedenih mjera, od kojih je općina već provela obnovu obiteljskih kuća i ugradnju izvora obnovljive energije. U 2015. godini odobren je čak 101 zahtjev na području Župe Dubrovačke za energetsku obnovu obiteljskih kuća, čija je vrijednost tog projekta 9,6 milijuna kuna, za što je fond osigurao 7,7 milijuna kuna. Iz općine najavljuju kako će se uskoro pokrenuti još jedan novi projekt, a riječ je o izgradnji punionice za električna vozila.